keski melodio perla, ulake masine sosial, a onda na poči kombjer, top zvica prepolovi dal, i gleda mi kako mi mašu, dok vješto nad kućama druže, baš ko da su pobjegle ruže, svjetno da prega na nam. Oh, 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 oh. I gleda mi kako, kako mi mašu. Pa ja vidim da vi puno lijepih razmišljanja imate, puno lijepih prijedloga dajete, ali vidite, gospodine Višnja, mi smo jedna solidna hrvatska banka, koja se u takve stvari jednostavno ne upušta. Pa takve kredite ne bi bilo dobro da priuštimo sebi, gospodine Višnja, a kamo li drugi? Znam, gospodine, ali nama naša klijentela odlazi, ali mi nismo zvijezdoznanci. Mi nemamo kristalnu kuglu da bi mogli znati kak će se ta stvar dalje razvijati. Pa dajte prosim vas pogledajte u tih zadnjih 15 godina. Ti Švicarci, oni su tak stabilni, tako čvrsti. Mislim, tako Sreten Mokrović, postoja. Fernando Pessoa, bankar anarhist. Gorko satirična monokomedija sa glazbenicom o pobjednicima i gubitnicima kapitalizma, vjerovnicima, anarhistima, bankaricama i procjeniteljima. Bio sam i ostao. Što se toga tiče, nisam se promijenio. Ja sam anarhist.